domovinu svoju volim ja jako. Volim putovati, cijelu je obići. Cestom ću novu svuda doći lako. Iz planina na more brzo ću stići. Mostovi vežu krajeve i ljude i vode ceste preko bistrih rijeka. Radnici vješti marljivo se trude da se više nigdje na skelu ne čeka i... Kak je to kvalitetno? 65 godina sa vama. Zagorje Tehnobeton.